neopisiva količina argumenata zbog koje bi meni da živim, ne znam, u Sarajevu bilo neugodno. Evo, da nisam novinar, da sam običan čovjek. Dakle, nota bene, samo u Splitu liječilo se preko 10.000 Bošnjaka u kliničkom bolničkom centru i u jeku rata Hrvata i Bošnjaka. 400.000 Bošnjaka je prihvaćeno u izbjegličkim valovima. Ukupan broj je puno veći, oko 800.000 je prošlo kroz Hrvatsku, pa su se kraće zadržavali, ovo je drugi dio tu. Ono što se ne zna, armija BiH je nastala u Hrvatskoj na 15 punktova, Jurčević Josip je napisao sjajnu knjigu o tome, na 15 punktova je uvježbavana, formirana, obučavana, naoružavana armija BiH. Tu je nastala, u Hrvatskoj, nije nastala na nebu. Imate posebne škole za bošnjačku djecu koje su ostali u Hrvatskoj po bošnjačkom programu, po bošnjačkom jeziku, specijalno napravljene za bošnjačku djecu. Pilote smo im obučavali. Imate dokumenata, recimo, armija BiH piše, molimo vas da nam izradite i pečat. Naravno, rat je, zemlja je raskomadana, oni nemoj ništa, moraju formirati ovoga. Hrvatska je radila za armiju BiH ono što nije radila ni za vlastitu vojsku. Recimo, nije po gradovima skupljala ljude koji su trebali ići u vojsku, nisu odazivali ili su bježali od mobilizacije. Na molbu Izetbegovića to je radila s Bošnjacima u Hrvatskoj. Prebacivala ih je vojne formacije gdje god su oni to tražili. Avionima, helikopterima, kamionima. To je sve koštalo. Jedna kuna, ja ne mogu shvatiti čovjeka koji se liječi u splitskoj bolnici i spasili su mu glavu, da nema potrebe doći jedan put godišnje zahvaliti se kirurgu, sestri, bilo kom, takvih je 10.000. Goran Milić je dao jedan sjajan prijedlog da ljudi koji su se liječili, Bošnjaci, u hrvatskim bolnicama dođu jednom godišnje dati krv kao dobrovoljni davaoci krvi u kontekstu tako neke obnove, neke zahvalnosti, ičega na tu temu, ništa od toga nema. Nego smo mi sad još postali isti kao Srbi. Pa ta razina nezahvalnosti, ma ne nezahvalnosti, one najelementarnije nezahvalnosti. Više nas se ni ne zove kako nas treba zvati, nego uzupovce. Dakle, cijelo vrijeme se zapravo tako... A taj isti Izetbegović, i ne samo, ne Alija, nego Bakir sa familijom je živio u Zagrebu, kad god je imao potrebe, dolazio tu. Čuvali Hrvatske sigurnosne službe. Pa kako smo isti? Pa je u Afganistanu liječio u Splitu, pa nije se liječio u Beogradu. Pa mislim, more takvih podataka. Ovaj podatak koji je Jurčević u knjizi navodio, 15 kampova gdje je obučavana i pripremana ta vojska. Ti Bošnjaci koji su dolazili iz Njemačke, Švicarske, ne znam otkud, dolazili su ovdje po uniforme, po oružje, po pripremu i onda su slani dalje. Pa kako to može biti isto kao i Srbi koji su im zapalili, poklali, silovali, ubili, samo u Srebrenici osamte. Kako to može biti? Kako se usuda reći da je to isto? Sad ne govorim iz perspektive politike. Politika je to što je, ali običan svijet, taj običan čovjek koji je tu... Raje, tako znači. Da, koji je tu bio, tu se hranio, tu mu dijete išlo u školu, tu se liječio. Dakle, 10.000 govorimo samo u bolnicama, dakle, više stupanj liječenja. Ne govorimo o ambulantnim liječenjima. Naravno, i toga je bilo. Pa kako ne osjećaju potrebu reći, nemojte ljudi govoriti laži, nije istina. Evo, nas je bilo tisuće i tisuće, deseci i deseci tisuća ovoga Hrvatska nam je dala i konak i školu i sve. Ja to, evo, meni tu mozak staje.